Od 26. do 30. travnja Gradski vrt će ugostiti preko 200 igrača na europskom turniru mladih od 13 do 15 godina, a samo 7 dana kasnije u još većem natjecanju bit će preko 300 igrača iz 31 države Europe na kvalifikacijama za europsko seniorsko prvenstvo. Nikad Osijek nije imao europski turnir, imali smo mečeve reprezentacije, ali ovako europske turnire nikad Osijek nije imao. Mogu samo reći da te europske seniorske kvalifikacije se samo jedna održava i dobio je jedan grad kao Osijek, a europski kontender, 5 takih kontendera će biti u Europi i od tih 5 domaćina mi smo dobili. Prema tome, to je za nas jako veliki uspjeh. Velika je to stvar općenito za sport u Osijeku, a posebice stolni tenis, pa će samim tim turnirima sigurno porasti popularnost mladih za bavljenje ovim sportom. Osječani su inače, što se seniora tiče, jesen završili na 8. mjestu, a cilj im je ipak i naglasak rada za ovu sezonu na ženskoj ekipi i stvaranje podloge za sljedeće prvenstvo. Nismo zadovoljni sa rezultatom, ali s obzirom šta se događalo u klubu, kakve su turbulencije bile, cilj nam je opstati u klubu, odraditi proljetni dio, uhvatiti što je moguće bolje mjesto i za sljedeću sezonu se pojačati da bi bili u gornjem dijelu tablice, gdje nam i po kvaliteti i po imidžu kluba mjesto i pripada. Vodovod Osijek je još prošle godine u svoj klub primio ukrajinske igračice i igrače, a njih 7 redovito trenira i već su igrali Superligu i prvu žensku ligu. Mi smo primili, imamo 7 ukrajinskih igračica i igrača, na što sam ja posebno ponosan, jer smo im pomogli, njima i članovima obitelji, smješteni su u Osijeku u hostelu Street. Nažalost, mogli smo samo registrirati 3 igrača van Europske unije. Registrirali smo Kozemjakina koji igra za mušku ekipu i Lizu Zoidze i Juliju Peli koji igraju za žensku ekipu. Opet, nažalost, može igrati u jednom meču samo jedna ekipa van Europske unije. Djevojke imaju cilj ulaska u elitni razred, pa se svakako od sljedeće sezone očekuju 2 kvalitetna kluba u najjačem rangu, iako je sastav djevojaka dosta mlad i za to ima vremena, ističe Knežević. Natjecanja u novoj sezoni Super lige pak kreću 4. veljače, a Osječani u prvom kolu igraju u Požegi.